Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisija Agape, Hvaljen Isus i Marija. Pred nama je 42. obljetnica Gospina ukazanja u Međugorju. U ovoj emisiji pogledat ćemo i čuti razgovor s Frajozom Zovkom. Imali smo ga povodom 40. obljetnice. Iz Franjevačkog samostana u Zagrebu tehnički je ovaj razgovor omogućio naš fratar Fra Franjo Markić. Inače, ovo će biti posljednja emisija u ovome serijalu, a onda se opet čujemo u emisiji Agape početkom jeseni, točnije prvoga petka mjeseca rujna. 7. i 8. mjesec, malo odmorite i od ove emisije. A mnoge imate na YouTube kanalu Agape RTV, pa ih možete tu i tijekom ljeti slušati. A sada ćemo poslušati i pogledati što smo to razgovarali s Frajozom Zovkom. Za početak Frajozu ćemo zamoliti da se kratko pomoli kako bi ovaj razgovor uistinu bio na slavu Božiju i smislen. Zato, Gospodine, pošalji nam svog Svetog Duha, neka nas nadahne, neka nas vodi, da ne govorimo isprazne riječi, da ne govorimo i izričemo sebe, niti li svoju mudrost, niti li svoju slabost, već tvoju istinu, tvoju ljubav. Frajozo, kako ste? Godine odlaze, puno još uvijek obveza, napora, ali sve čini mi se i uz teškoće izdržavate. Taj život koji je satkan od Božjeg milosti, blagoslova, blizine, ljubavi, suradnje i našeg odgovora se uvijek nosi bez straha, bez ono uznemirenja kako će. Predaš se Bogu, tako i ja. Evo, prije 40 godina bio sam mlađi, ali isto tako sjećam se i križeva i nevolja i tako do danas. To je kao plovidba preko mora. Nekad veći, nekad manji valovi, ali more uvijek je živo, uvijek se pokreće i uvijek je, šta znam, drago, lijepo, ima svoj šarm. Da, lijepo je sigurno i to da već 40 godina brojni hodočasnici, vjernici pristižu u Međugorje. Stalno se, Frajozo, govorilo i s pravom se govori, imajući uvijek u vidu ono što je Isus Krist rekao, po plodovima ćemo nešto prepoznati. Što mi možemo, Frajozo, kazati 40 godina nakon početaka međugorskog fenomena, neki kažu, a mi kažemo Gospina ukazanja. Koji su to plodovi po vama i po čemu danas možemo prepoznati Međugorje i reći, evo, to je ono što je Bog učinio po Međugorju, po Gospi? Ako imamo u vidu sve one hodočasnike koji su od početka pristizali, prošli kroz Međugorje i susret s Gospom, tada bi trebalo, dakle, sve kao magnetopska vrpca zabilježiti, kao filmska kamera, svakog čovjeka i svaku tu milost. To je nemoguće. I zato sam razumio uvijek Svetog Ivana koji govori, Isus je toliko učinio i toliko učio, kad bi htjeli sve napisati, ne bi u sve knjige svijeta stalo. Uvijek je to više. Koji su plodovi? Oni nadilaze na šum da ga možemo, da ih možemo umom registrirati ili obuhvatiti. I naše oduševljenje, našu spoznaju. Jer svaki čovjek je odnio milost, a mi nismo s njim razgovarali. Svaki čovjek je bio blagoslovljen, a mi nismo ga ispratili da znamo. Dakle, mi smo pratili te ljude koji dolaze kao na izvor. Svaki ima svoj krčak, svoju dakle, posudu, i on natoči, nalije i odnese kući.
svoju posudu i onoliko koliko je donio i koliko je posuda, toliko on odnese vode. Tako je ljudsko srce. Dolazili su ljudi ranjenog srca i Gospa kaže, ja imam melem, ja imam pomazanje, moj sin ozdravlja srca. Došli su ljudi promašenog života. Gospa je otkrila i kazala, ja znam pokazati vam cilj i smisao života, to je opet njezin sin i njegova nauka, njegova crkva. Ako gledamo plodove koji su se dogodili u našim dušama, oni su nebrojeni. I to nije samo na početku. Oni počinju na početku i tako moćno, snažno, da su suprotstavili plodovi, odnosno ljudi koji su ih primili, energično progonima, jednoj vlasti koja niječe nadnaravno, jednoj materialističkoj vlasti, jednoj vlasti koja ne štedi čovjeka, već ga progoni, zatvara, ubija, osuđuje. Dakle, sve je to bilo nemoćno pred toliko milošću koja se izlijeva. I oni su to jako dobro osjetili. Šteta je što crkva nije bila budna u svim svojim članovima, pa prepoznala te milosti, te darove, taj pokret, tu ljubav Božju. Već je to pustila onako sa strane, da se to promatra i gleda, dok su komunisti i režim strahovali pred tim. Stali su svoje špijune kako stati na kraj i nisu mogli. Kolika je trebala milost da jedno dijete ima hrabrosti i posvjedoči, a sugerirano mu ako budete šutili, neće vam se progoniti ni roditelji, ni oni će svi se povući iz Njemačke, izgubit će putovnice, izgubit će pravo na rad. To nije bila mala prijetnja, recimo gdje je osmero djece kao Vicke ili više, jer to je jedina bila zarada u kući Njemačka, što je otac radio. Ali gledajte s druge strane, oni kažu ne, ne možemo šutjeti ili zanijekati. Ili zamislite koja je to milost kad, na primjer, glavni udbaš iz Splita, koji predvodi kontrolu, dolazi i kaže mogu li se ispovjediti. Ja sam voljan ostaviti ovo zašto me šalju, želim se ispovjediti. Dakle, ne želim špionirati, već želim prihvatiti ove poruke kao stil života. I čovjek se obraća, koji je bio prvi i zadužen. Sjećam se ko sada, kad je on to došao plačući, krenuo čempresa pred kućom. A to je možda i prvi čovjek koji je sa strane kazao, mogu li ja ostaviti moj život, moje grijehe. A zamislite te ljude koji su počeli kao hodočasnici na jedan čudesan način dolaziti k sebi i prihvatiti jednostavno Gospinu poruku kao svoj stil i program života. Kad gledamo plodove tog obraćenja, to su veliki, silni, koji su ravni onima od prvoj crkvi. Kad gledamo i fizičke plodove, to su ozdravljenja i oni su isto tako prisutni i bili prepoznatljivi. Ja se sjećam jako dobro jednog slijepog čovjeka u mojoj župi, Jozo Vasilj, ispod Križevaca. On je bio slijep, i to dosta godina, ali je povjerovao kad su djeca pripovjedala, on je čuo šta narod govori. I zamolio je djevojčicu, donesi ti dedi nešto s tog mjesta gdje se Gospa ukazala. A dijete se čudi, kaže, dede, pa nema ništa gore.
Jer ako ćeš neku voćku nema, ako ćeš neki cvijet nema, šta će ti donijeti? Kažeš, naćeš malo zemlje ili kamenčić ili nešto da nesti didu. I djevojčica je promatrala gdje su vidioci, gdje je gospa. Uzela je mali grumen zemlje, u rukicu uzela je kamenčić, travku i donijela djedu i kazala ovo je s tog mjesta. Čovjek je cijelu noć molio. Frajozo, zanimljiva je ta priča i što se zapravo kasnije dogodilo s tim čovjekom, je li progledao? Čovjek je oprao slijepe oči i kazao je supruzi, ja te vidim. I zaista svi su došli iz sela i divili smo se i zahvaljivali gospi na tom velikom daru. Tako redom su ljudi dolazili i govorili o primljenim milostima. Jer pitanje je što? Pitanje je dakle što možemo reći o plodovima. Jer plodovi su na svim razinama. Dakle, napose na razini ljubavi, opraštanja, na razini kajanja. Ljudi su, ono što je najteže, upoznali sebe u jednom holočasničkom trenutku i boravku na Križevicu ili na brdu ukazanja ili pod adoracijom presu sakramentu ili za vrijeme krunice ili propovjedi bili jednostavno dirnuti i morali su kleknuti pred svećenika i kazati želim se ispovjediti. I tako 40 godina deseci i deseci svećenika danomice ispovjedaju crkvu i crkvu koja se vraća svom Bogu, svom spasitelju. Plodovi su veliki i s obzirom na duhovna zvanja koja su isto veliki znak, jer Bog je onaj koji zove. Bog je onaj koji nikad neće ostaviti crkvu bez svojih svećenika, redovnika, redovnica. Doćemo do svećenika, baš vas to posebno želim upitati, Frajozo, ali ovu jednu stvar moramo izraziti ipak radost da smokva koja je donosila ploda nije odsječena. Dakle, brigom crkve i pape Franje u Međugorje je stigao nadbiskup Hozer i time je na neki način rečeno to je mjesto gdje se dobivaju plodovi milosti, to je dobro mjesto za vjernika. Da, ali ta smokva je rađala plodove, ali su ljudi bili gotovo slijepi i nisu ih prepoznavali. Ili nekada smo bili drski pa i nismo htjeli prihvatiti i nekako uživati. Ali zaista stablo koje je zasadila ruka Božja nije se posjeklo. U trenutku kad se mislilo da je kraj Međugorja i zloguki proroci su govorili gotovo je, nema više svjetla, ne vidi se izlaza, događa se čudo. Jednostavno Benedikt XVI pokrenut milošću govori neka se osnuje komisija. I tu je komisiju osnovao i uzeo je Međugorje iz ruku naših, iz ruku domaćih upravitelja crkve i predao onom u kojeg je imao povjerenja, svom biskupu, odnosno nadbiskupu, u ovom slučaju nadbiskupu Hozeru. Dobro, sigurno ste vi to primili s radošću. Jer je to bilo nešto što ja, recimo, ja se moram ispovjediti. Ja nikad nisam pomislio da će Međugorje imati kraj, da će to ljudi moći učiniti. I to se nije dalo naslutiti iz gospinih nastupa, pojava, dakle, kontakata, objava, poruka. Ne. Ona računa dalje. I sada kad su ljudi bili
spleli taj krug da to bude kraj, jednostavno je Bog te figure, te igračke, te projekte samo pomrsio, kao val morski na pijesku, na obali morskoj, što djeca slikaju svoje gradove i prave kule. Bog je pokazao svoju ljubav i svoju jednostavno prisutnost kad je to zaustavio ljude u njihovoj ambiciji i sačuvao ono što je i utemeljio. Da. Vi ste sada na službi u Zagrebačkoj Dubravi, u našem Franjevačkom samostanu, i nećete biti u mogućnosti biti u Međugorju, u Zagrebu ste. Što biste vi onako posebno željeli da se dogodi u srcima vjernika koji dođu u blizinu Gospinu, koji dođu Isusu, jer zapravo Gospa u svojim porukama uvijek kaže: dođite mome sinu. Da. Ono što i od početka sam imao u svom srcu, a to je baš odgovor na Gospin zov. Prisjeti se drugog dana kad ona svojim znakom ruku, svojom gestom zove: vrate se. A djeca se guraju laktima, bi, ne bi, i jedan put pobjegli. Pobjegli da bi kod kuće pripovjedali što su vidjeli, šta im se dogodilo. Gospa neprestano zove. Ona ne razočarava ljude, ona nije jedna obmana, već jedna stvarnost, jedna ljubav, jedna posebna milost, jedan dar Božji koji je prepoznat od crkve koja je pošla za Gospom, od crkve koja moli, koja se skuplja, koja je sluša, koja stavlja njezinu riječ u praksu. Jasno da postoje oni ljudi koji to ne žele, kojima je se osjećali sigurni zato što znaju, zato osjećali se utvrđeni zato što su mislili da funkcionira kodeks juris canonici, dakle crkveno pravo ili moral ili zapovjedi Božje. Ne, to je izgledalo ljudima naoko da je tako i mi smo o tom propovjedali. Ali taj duh je nedostajao. To nešto farizejsko se našlo unutar našeg srca, srca crkve, da je jednostavno Bog odlučio otvoriti nam srce i kazati: pazi, morate ga oprati, očistiti, morate ga pripremiti, želim vam dati jedno novo srce. Ja mislim da je to ta tema propovjedi, odnosno naše poruke i Gospina ukazanja, Gospine poruke, a naše propovjedi, dakle, poziv i pripremanje puta do procesa obraćanja, dakle, do povratka Bogu, da prihvatim, da povjerujem. A da bi povjerovao, trebam izbaciti grijeh i grešnu naviku, zatim svaku mržnju, mržnju prema bližnjemu, jer takav ne može čuti poruku, takav ne može nositi taj sadržaj ljubavi u svom srcu, jer nema je. Nema te posude duhovne u kojoj može pohraniti dar Božji, a to je ljubav. Dakle, treba očistiti, promijeniti stil života. Dakle, treba se vratiti ponovno onim temeljnim vrijednostima od koje je živjela crkva 2000 godina. I nisu to ono što Gospa uvijek isto govori, već su to vrijednosti koje ni Gospa ne može, ni Isus promijeniti. Oni su nepromjenjivi i nezamjenjivi, a to je baš upravo Božja riječ, to su sakramenti, to je crkva, to je molitva. To je molitva. I na taj način čovjek komunicira sa svojim Bogom i napaja se milosti Božje i on se osjeća super, osjeća se sretno, osjeća se pun milosti Božje. Dakle, da ne živim više ja, već u meni živi Bog. Odlično je slušati taj vaš poziv vratiti se tim temeljnim vrednotama. Znamo, u jednoj poruci Gospa je govorila da bi trebali vratiti taj prvotni zanos. Znači li to, frajozo, da smo možda u određenim
stvarima i odnosima prema onome što se događa u našoj blizini postali ili mlaki, ravnodušni, možda smo se umorili ili nam je to postala navika. Kako vratiti taj početni zanos, opet zapaliti oganj Božije ljubavi u srcima koja su gorjela u tim prvim početnim godinama za Gospodina u Međugorju? Čovjek je uvijek u opasnosti da zaboravi, da smetne s uma. Čovjek je uvijek u opasnosti da se umori. Čovjek je, dakle, onaj biće ograničeno i često puta on rekne, ja to znam. Naprimjer, čitao sam ja Bibliju, kad ga pitamo kao penitenta, čitali bi, pročitao sam ja. To je znak da niti je pročitao, niti li zna što sam ga htio pitati. Dakle, koji je smisao te Božje objave. Tako isto ti poruka. Taj zanos padne lako. Naprimjer, ljudi se osjećaju dobro, blagoslovljeno, očekuju nešto poput ovih ko što očekuju, recimo, te vidljive znakove, tajne. I oni su okupirani tim. Oni su pustili po strani svoju dušu, poziv svoj, samo kopaju, zna li neko nešto koja će biti tajna. I kad svećenik počne o tom govoriti, on lošu uslugu čini Gospi, svom bratu, dakle, bližnjemu. Naše nije, niti li možemo ući u te tajne ako su tajne. Ne možemo raspravljati o njima, baš ništa. Mi se možemo pripremiti za ono što će jednog dana doći, što će nam Bog ponuditi. To je jedno. Drugo, čovjek može pogriješiti iz druge strane, da kaže, evo, onaj ne moli, sad je vrijeme, sad imam ovaj onaj program, i čovjek zapusti molitvu. Jer kad mi se borimo za duhovne vrednote, onda treba uložiti veliki napor. Puno je lakše ono za trenutak propustiti molitvu nego odrediti sad ću moliti. Puno je lakše čovjeku ne postiti nego kazati danas ne jedem, postim, ne pušim, odričem se, ne uzimam drogu, želim izboriti to, tu slobodu. To je teško, ali je moguće. I Gospod nam daje ruku i govori nam da je moguće. Dakle, moguće je početi jedan novi život. I zato bih ja htio kazati, taj naš umor i zamor se osjeća na svakom koraku. Ljudi koji su molili, možda ne mole više. Ljudi koji su postili, ne poste više. Ljudi koji su, dakle, danomice, a napose se to vidjelo i u Međugorju, koji su bili viđeni kod mise, njih više nema. Oni kažu, imamo goste. Ma nisu to gosti tek tako, to su hodočasnici koji su kao dar došli, za koji smo odgovorni, da ih moramo nahraniti, primiti, a nahraniti najprije duhovnim sadržajem i iskustvom koje mi imamo. Ne samo da im damo sobu, da im damo hranu, već da im damo ono temeljno. Došli su zbog Gospe i evo, mi im to pomažemo. Dakle, taj zamor što mi griješimo u koracima, brojili smo ljude kao statistiku i podatak statistički, evo koliko milijuna je pohodilo Međugorje, a zaboravili smo onaj plamen koji je zapaljen u cijelom svijetu kojim je ime Međugorje. Oganj koji gori i ne sagorijeva. I gdje god i dan na nas pođete i oni jedva čekaju i meni non stop telefoniraju, kad ćemo, možeš li nas primiti, ali oni pokušaju, nemaju zrakoplovnu liniju, nemaju druge linije, nemaju otvorene granice. I tako se događa gotovo na malom prostoru s ljudima. Oni bi nekad htjeli, ali ne ulažu napor i ne bore se. Ako Gospa, dakle, čeka i zove dođite k meni, onda nema alternative. Idem, ustat ću i poći ću. Idem, naći ću majku, ona mene treba. Ja čujem njezin glas. Njezin glas je specifičan.
To je poseban, dakle, glas, jer je to glas majke. I zato taj zamor se osjeća kad sam ja odgovorio, kasnije ću doći, neka me još malo, kao djete na igralištu. Tu nekako možemo doći u situaciju onog starozavjetnog Naamana Sirca ili one udovice iz Sarfate Sidonske. Njih dvoje doživješe milosti, a brojni drugi koji su možda sebe smatrali privilegiranima u Božjoj blizini nisu čuli ni riječi milosti ni obraćenja. Da. Ona žena koja je imala posljednji zalogaj ispovjedila se Iliji. Evo, vidim da si Hebrej po tvojoj nošnji. Ja bi tebi dala kruha, ali sam mislila ne pojesti ja, već dati da moj sin pojede, ne bili preživio, barem jedan dan duže nego ja. Ali sad u tu nestašicu i taj, tu ispovjed, iskrenost i siromaštvo i bijedu ulazi prorok. Ulazi prorok sa svjetlom, ne boj se, neće nestati ulja u čupu, neće nestati brašna. Ti ćeš peći kruh, a mi ćemo blagovati. I žena kaže, bravo, ja imam gornje u potkrovlju sobu, možeš živjeti s nama. I Ilija ostane tu gotovo godinu dana. A Sirac koji je kazao i usprotivio se, u mom gradu imaju časnije i glasovitije rijeke od Jordana, što bi se ja kupao u njihovoj vodi. S prezirom je to odgovorio, s ohološću. Ali sluga ima svjetla u srcu i kaže, ma znaš šta, ne koštate. Učini to. Ajde, uđi u rijeku, okupaj se. Kako je rekao prorok, poslušaj ga. I on počeo razmišljati, pa probao sam sve s liječnicima, s medikamentima, ne ide, pa idem poslušati proroka. Poslušao je i ozdravio. Dakle, proces prema obraćenju. Žena je poslušala proroka Iliju, ovaj je poslušao preko svog sluge i posrednika, svoga proroka i on je ozdravio. Zato mi se čini da ti vidioci su baš upravo ti posrednici koje trebamo poslušati, a ne prezreti. Ne ih staviti pod nekakvu naše oko ispitivanje ili kritičko oko, evo, imaju stan, imaju kuću, žive ovako i onako, ne. To su djeca i vidioci kojima dugujemo neizmjerno. Milioni im duguju svoj dolazak i susret s Gospom. Milijuni ljudi duguju, oni su konstantno stražarili i čekali svakog hodočasnika i davali mu sve maksimalno. Zato je potrebno zaista prepoznati, vidjeti da oni kao onaj sluga Namanov nagovara, poslušaj, vidioci, ajdemo poslušati. Evo Gospa kaže, nećemo danas jest, postit ćemo, ajmo postiti, ajdemo odreći se danas i hrane, ali odreći se i svega onoga što nam priječi da budemo slobodni. Dragi slušatelji, dragi naši gledatelji, naš sugovornik je Fra Jozo Zovko. Fra Jozo, sigurno vi dobro razumijete poziciju i našeg naroda općenito. Znamo da je izraelski narod kroz pustinju hodeći imao od Boga takvu potporu da je ona bila zbilja grandiozna, ali opet su završili u nekakvom idolopoklonstvu, vraćanju. Nisu ostali u svim tim kušnjama vjerni. Kako vi gledate na naš narod? Jesmo li u nekim stvarima zalutali, zaboravili na Boga, zaboravili da smo i slobodu svoje domovine izbojevali uz Božju pomoć i Gospin zagovor, krunicom oko vrata? Da. Čovjek zaboravi. A zaboravi i nezahvalnost su crni, ne pripadaju čovjeku. Morali bi se učiti primijetiti, dakle vidjeti dar, milost i kazati hvala. Evo, Izraelci.
Izraelci su htjeli i u prirodi je da nešto štuju. A nema proroka, nema im ko kazati. Prorok otišao na susret s Bogom na Sinaj i oni su kao Egipćani. Jer Egipćanima ide dobro, Egipćani su blagoslovljeni, u njihovim očima imaju kruha, izobilja i svega, i slobode i mira, i ajdemo i mi poput njih. Njihovo božanstvo, njihov stil molitve, poklona i tako. I ušli su u idololatriju. Dolazi Mojsije i oslobađa ih. Kako Božjom riječju prah i pepeo pretvara zlatno tele i iz takoga čupa iz srca, iz vida svakog čovjeka i vraća ih Jahveu. Važan je svećenik, važan je biskup. Da on prepoznaje gdje su zablude, kad se narod klanja zlatnom teletu, recimo, ili kad je narod odlutao od Boga. Jer sad je pošast velika ta kartomanija, ta idololatrija, ta vraćanja, ljudi koji sebe nude i svoje vračarske sposobnosti, oni će pomoći, oni će usrećiti ljude. A napose sada, kad je medij tu, poput telefona, poput televizije, obraćaju im se ljudi i oni zavode narod. Tako isto je napisanu riječ. Oni nude kroz svoj horoskop, oni nude kroz svoju priču, oni nude kroz svoje iskustvo i tako se širi zavodništvo i širi se grijeh. Da, prepoznajemo mnoge danas zablude i mnoge idole. I mnogi ljudi su prihvatili. Recimo, nas nikad nije bilo do zadnjeg vrijeme ono rižom posipati svatove na izlazu iz crkve. Ali gledali su filmove i oni su to uvažili. Nikad u nas nije bilo da unosi zaručnicu mladoženja u svoj dom preko praga. Gledali su filmove i učinilo im se jedan to učinio, drugi učinio i tako se stvaraju navike koje su zamka. Zašto? Jer na našoj televiziji imamo i ne samo zle ili negativne serije, već imamo baš upravo zavodničke programe koji dezinformiraju i ruše našu vjeru i njezine temelje. I postoje ljudi nepoučeni, kao Izraelci podnos Sinaja, ne znaju kako razgovarati s Bogom 40 dana i dugo. Može li izdržati čovjek 40 dana da ne bude kod misli? To se ja uvijek pitao. Može li taj period čovjek izdržati da nije molio ili će otići u zabludu? 100% pada u zabludu. Jer nije to slučajno tako se dogodilo. Bi se dogodilo iz potrebe čovjeka. Idemo se obratiti Bogu, jer nema nam proroka. Idemo ga tražiti. I prorok je došao plačući, kukajući, šta ste to učinili, vrate se Bogu. Narod je poslušao i kajanjem vraća se Bogu. Danas je potrebno, ako je ikad potrebno, poslušati Gospinu poruku koja baš u ovoj godini 3 puta spominje Sotonu i njegove zasjede, njegove projekte i kaže: ne dajte se, oduprite se. Tražite istinu, a nemojte ići za zabludom. Dakle, jer nudi nam se zabluda. Nudi nam se zabluda kroz razne sadržaje, a da nećemo. Jer recimo, što to znači kod običnih stvari, počevši kod obične kave, naš kršćanin udara prstom o stol i kao ono da ne bi on to opozvao dobro koje mu je Bog dao. Pa otkuda to? Vidite, to su sve naoko sitne, smiješne stvari, ali one unose strah u srce čovjekovo da on mora to učiniti. Naša vjera i Međugorje ne propovjeda strah. Gospa ne govori o strahu, već o obraćanju, o velikoj milosti koja oslobađa.
ljudsko srce i neznanje, ljudski um, ljudsku praksu, ljudsku obitelj, dakle i život, da nas oslobodi, budemo sretni ljudi. Sigurno je važna ta riječ o slobodi, jer početak slobode je zapravo u kajanju, Frajozo, i znamo da mnogi koji su dolazili u Međugorje bili su svezani. U jednoj poruci Gospa je čak rekla da je Sotona đavao pušten s lanca. I znamo u Bibliji da su ljudi koji su bili opsjednuti, govorilo se da su oni zavezani. Dakle, početak naše slobode je kako se odvezati od tog jarma Sotonina. I mnogi su to u Međugorju uspjeli. Kakva su vaša iskustva s tog područja? Ja sam imao puno puta iskustvo opsjednuća. Često puta sam bio pred čovjekom koga 6 ljudi odrasli, veliki, moćni, drže, a on je jači od njih. Ili žena koja sve odbacuje kao slamku, a krhka. Vidjelo se i prepoznavalo, a to muž iz Rupnik najbolje znaju, koliko je dakle Sotona opsjednuo tu osobu. Jer u datom trenutku postoji čovjek u kušnji koji da pobjedi svog neprijatelja, onoga koga mrzi, on sa Sotonom sklapa savez. Jedan Tijepolov Rus napisao jednu knjigu o psihologiji i sad naslov ima moto: ako želiš pobijediti neprijatelja, ga moraš mrziti. To je rekao, dakle, Stalin. Vidite, ne pobjeđuje se mržnjom, ali misli su dugo godina iz svog nekako ropstva ti ljudi da je to put u slobodu. Tako i ovdje. Ljudi često puta misle da je u zabludi i u grijehu sloboda. I da bi pobjedili zlo, oni se sa Sotonom povezuju. I postoje danas udruge u našim gradovima, susreti, postoje misije, postoje dakle zajednice koje jednostavno uče kako živjeti sa Sotonom i kako činiti zlo drugima. I ti simboli nisu projekcija mašte, to je iznutra potreba. Idem napraviti svetogrđe, idem uzeti ću hostiju. Ja sjećam jedne žene u Međugorju sa Kristiji. Ja sam došao iz zatvora, fra Ivan Dugandžić je tu bio, jedna sestra i puno svećenika, Talijanka žena, praćena svojom obitelji, svećenicima, Talijanima. I sad ona hoće hostiju, da se otvori tabernakul. Onda ja kažem, dajte joj, sestra, donesite, podajte Ivan, donesite joj običnu, neposvećenu hostiju. I ona je uzela u ruke, dakle, obični kruh, neposvećen, i vrišti: ne ovo, ja hoću hostiju, ja hoću Isusa. Dakle, Sotona zna i kroz nju govori. To je ono što nas uči. Nemojmo se igrati i predavati niti li svoje udove grijehu i Sotoni, niti li svoje darove, niti li milosti koje su nam dani kao dragulji, već moramo za njih položiti račun. Tako i Euharistija. Postoje ljudi koji zaista se pričešćuju, ali svetogrdno. Postoje ljudi koji su opsjednuti zlom i zlo snuju, ali žele da ih se vidi ili možda da uzmu hostiju iz usta ili sa svoga dlana i stavljaju u džep i bježe iz crkve, jer služi im to kao svetogrdno, dakle, hostija koju će oni gaziti, koju će oni pljuvati, proklinjati i slično. Svega se događa i zato mi moramo budno paziti. Gospodin kaže da ne bacamo te bisere pred svinje i nedolikuje. Zato moramo biti
pomno, dakle, i spremni i otvorena srca, brižni da znamo čuvati sveta otajstva. Osjednuća su strašna muka i patnja kod ljudi. Oni ne mogu moliti. Oni ne mogu biti u kući na spokojni mir. Oni ne mogu odgajati djecu. Njima je sve teško. Oni, šta znam, evo, vidjeli smo incidente kako može čovjek ima snagu ostaviti svoje dijete. Nešto ga nema s čim hraniti. Bacit ga. Odbacit ga. Ubit ga. Već zato što je napastovan, što je jednostavno u svojoj sebičnosti želi provod, a ne da se posveti svom djetetu. Dijete mu nije bilo radost i bogatstvo, već jedan teret. I on taj teret, od tog tereta se oslobađa, ali pretvara svoj život u pakao. Da. Fra Jozo, naravno da smo pričali u našem programu i više gostovanja vaših, o vašim danima u zatvoru, i neću vas pitati o tome, nego ću vas pitati kako uspijevate sačuvati taj blaženi mir kad se govori o onima koji su vas progonili. Je li vam možda to teško ili ste sami odlučili da ćete tako, ili je to unutarnja snaga, jer nije lako govoriti onima koji su vas zatvarali, progonili, a vi nekako otvarate srce i za njih, praštate im. Jeste li imali s njima susrete? Što sad možete reći puno godina nakon što su se brave na zatvorskim vratima ključale na vaše ime i prezime? Da. Nisu to ljudi sami od sebe. To su ljudi koji su kao u satu, oni mali točkić, tako oni u režimu. Plaćeni, oni odrađuju, oni imaju povjerenja u one koji to određuju, da ne čine na sebi da je to tako. Ljudi su bili uvjereni kad sam ja u zatvor dolazio, ono što su im govorili prije mog dolaska, to je da ja želim ubaciti Srbe u jame, da sam bacao, da sam kopao djeci oči, da sam, šta ja znam, svašta nešto. Da, kao i Stepinca što su optuživali slično. Sad su oni došli slikim očima, ja ne znam o čemu se radi. Ja sam mjesec dana u karanteni odvojen, samo stakla malo imam, i sad prolaze oni, nadviruju se da vide tog razbojnika, a ja ne znam šta oni gledaju, jer ja, mene niko nije upozorio šta je, kako su se pripremali za moj dolazak. Gledajte, kad se otvorio taj zatvor i ja se pomiješao s tim robijašima, barem sa onima s kojima sam dijelio tu sobu broj 16, onda su oni vidjeli da to nije tako i onda mi počeli pripovijedati. Ali oni koji su kršćani su znali to ne može biti. To frata nije učinio. Ali šta zna musliman, šta zna nevjernik, šta zna čovjek, ne znam odakle i kako on to povjeruje, jer mu se govori, slušao sam, čitao sam i tako dalje. Vidite, zato je ta propaganda medija moćna, zavodnička i jaka. I zato istina kroz mediji evanđelja i mediji dobre kršćanske radosne vijesti oslobađa, pali svjetlo u toj mraku, toj sjeni, otklanja to zlo od nas da znamo svu istinu. Istina nas oslobađa. Neprijatelji moji koje sam susretao su bili raskajani, jednostavni. Krivicu su zbacivali na druge. Ono, njih optuživao. Ne. Niti li im kazivao što si to. Jer znao sam da oni to ne bi, već su morali. I jednostavno sam tako bio sklonim oprostiti. I dan danas ja sam molio za njih. Recimo, kad mi jedan Karačić koji je bio u policiji zadnja godina te škole u Sarajevu, došao razočaran jer nije dobio vilu kako mu je obećavana na suđenju, ako bude svjedok. I on je prihvatio biti svjedok. On je došao, kad sam došao iz zatvora u Tihaljinu,
ispovjediti se, kazati svu istinu. Onda sam zamolio Fejerde da dođe i da napravi s njim intervju. Da ode to u javnost, da ga se potpuno oslobodi, da ljudi ne okreću od njega glavu. Ja imam pisma od onih svjedoka koji žive ovdje, u Zagrebu, da se žele susresti. I ja čekam te dane koji se nisu još susreli, ali pripremamo se, zagrlim te ljude i kažem im da ih razumijem. Evo, to su ta vremena kad su oni tako postupili. Ali to ne znači da nisu učinili zlo. Oni su učinili izdaju. Njima savjest govori da jesu i da su bili slabi. Ali to je sve kroz novac išlo, kroz položaj, kroz karijeru. Nagradu im se obeća, obeća im se dobar stan, obeća im se napredak u službi, karijera, i oni su svi tu bili slabi. I to je čovjek slab. I zato je ta slabost došla na vidjelo Gospini poruka. I čovjek kad počne moliti i postiti, baš upravo taj karijerizam se otapa. I čovjek postane istinoljubljiv, a ne oholi karijerist. Pa dobro, i danas možda možemo u jednoj mjeri prepoznati taj svijet. I danas je na drugi način borba za hedonizam, za materijalno. I čini mi se govor o pokori, o postu, o obraćenju, ne dolazi tako dobro među današnji svijet, općenito govoreći o svijetu. Nema danas, čini mi se, onog stava kao u Becaidi, Korozainu, da se pozove na molitvu i obraćenje. Više se pravi neka teorija kako ćemo mi ljudskim mjerama, kako ćemo ljudskom domišljatošću izbjeći nekim kušnjama i započeti iznova svoj život. Frajozo, zašto ovaj svijet ne čuje poruku pokore, posta, da obučemo kostrijet i shvatimo da smo zapravo zapali u jednu veliku cijelosvjetsku društvenu krizu, krizu čovjeka? Da, u krizi je čovjek i cilj. Naš cilj je zamagljen. Je li moj cilj užitak, hedonizam, a to ima svijet koji nudi, ili je meni cilj nešto drugo? Vidiš, ponovno dolazi ono, dakle, Isusovo, da se moramo opredijeliti. Jedan put ima širok, koji vodi u propast, i put uzak. Da postoji teren koji je kamen, koji je trnje, koji je poput ceste, i kad tamo padne sjeme, ono bude pogaženo, osušeno, uništeno od trnja, ono, ili od kamena, jer to ne daje mu da raste. Postoje ljudska srca u kojima ne može rasti taj poziv na obraćanje, odnosno na pokoru. Jer to je jače od nas. Kazati ne pušim, a čovjek ispovjeda, kaže sve mogu, samo ovo ne mogu. Samo mi nemoj uzeti cigarete, ma sve mi uzmi. Dakle, evo roba, drugim riječima govori, evo, ja sam rob, zarobljen. Da bi čovjek mogao prijeći prag iz ropstva u slobodu, zaista treba Božja pomoć. Dar postaje Božji dar. Dar molitve je Božji dar. Nema treninga, već čovjek mora samo dobru volju pokazati, i onda je čovjek, može to nazvati, trenirao, učio. Ali ako Bog mi ne da, ja ne molim od Boga, Bože daj da mogu reći danas postim, da mogu izdržati, da mogu iz ljubavi prema tebi učiniti tu žrtvu danas. Eto, to je naglasak jedan koji nedostaje danas ljudima. Dakle, da ima motiv za veće dobro. I mnogi ljudi kažu, ne ulazi grijeh na usta, već iz usta. Ulazi grijeh na usta. Ulazi grijeh na oči. Ulazi grijeh na našu, kroz našu misao, kroz naše uši. Ulazi grijeh u naša osjetila. Na tisuću načina ulazi. A samo može
jednim putem se osloboditi, izići iz nas, a to je baš upravo obraćenje, pokora, dakle, i ispovijed. Drugog puta nema. Da bi naučili postiti, trebamo se odvažiti, kao što je Jona, ono, ne bježati, ne sklanjati se, ko će poslušati Boga kad je to teško, kad ja znam da će od mene tražiti što je nemoguće. Da, zaista je tražiti nemoguće. Idi, propovjedaj. A njemu je izgledalo nemoguće, zašto što je imao nedostatak vjere. Nije gledao kao što Bog gleda. Zrelo je vrijeme, Ninivi kaži im i zovni na post. I zato se on vraća iz Sredozemlja ponovno da propovjeda Ninivi. I vidite tako danas. Postoje ljudi koji ne govore iz uvjerenja ni o postu, niti li postoje, kojih je strah to spomenuti. Vi se prekriva, sakriva i kao svećenik, možda i kao vjeroučitelj i kao roditelj. A danas, baš upravo je to važno. Važno biti autentičan, biti iskren, baš iskren, evo. Da, u tom smislu sigurno je Međugorje jedna škola, ja bih rekao učionica posta i molitve. Zato i Gospa često u svojim porukama govori: molite, molite, molite. Kako, fra Jozo, započet iznova moliti? Kad će mnogi kazati nemamo vremena, a onda kad dođu u životne probleme, na jedan put imaju svo vrijeme svijeta da riješe taj problem, a ne mogu. Svaki dan smo svjedoci i svećenici takvih problema. I kad upitaš jesu li molili, nisu. Jesu li pokušali staviti Boga, baš ono što Gospod toliko puta ističe na prvo mjesto, dakle, molitvom sve zaustaviti, razotkriti Božje lice, Božjom riječju, slušajući je kroz molitvu. Oni to nisu učinili. Jasno da ulaze u krizu. Ulaze u krizu i duše se poput Petra na moru. Utapam se, Isuse, daj mi ruku. Čovjek se danas utapa i ne može, unatoč svim svojim pokušajima i obećanjima. I zato je ova pandemija došla kao jedna pouka i treba je tako čitati. Taj virus koji je nedefiniran do danas, kojem nisu se mogle sve farmacije i učilišta i struka suprotstaviti, da stane i da kaže to je to, ovo je sredstvo. Ili i danas kad smo primili vakcinu, ne obećava nam da ćemo trajno biti zaštićeni, već za jedno vrijeme, pa ćemo opet se suprotstaviti na svoj način kako nam ponude. Dakle, ponižena je tu ljudski um, ljudsko iznašašće, ljudska medicina. Jedan obični virus prizemnio je, zamislite Chicago, zamislite Njujorški aerodrom. Činiti se da je sve na tom aerodromu, sav svijet. Svake sekunde ti vidiš zrakoplov se spušta, diže, po četiri zajedno. Vidite, godinu i još nešto nisu. To su mirovali, prizemljili život. Tvornice se zaključale, škole se zaključale. To je poniženje bilo čovjeka. Evo da ne mogu definirati što se to događa sa mnom, dakle, naspram tog virusa. I zato je jako dobro kad je Papa nas pozvao na onaj prazni trg Svetog Petra, izišao je pred Isusa raspetog i pred njegovu majku i našu Gospu da prikaže molitve nas svih. I počeli smo se obraćati nebu i vraćati, dakle, Bogu. I pronašli smo lijek, a to je baš upravo naš povratak. Dakle, dobro je da smo vidjeli svoju nemoć. Dobro je da smo vidjeli svoju nesposobnost. Da čovjek nije Bog,
već dijete Božje stvorenje ovdje, da čovjeku nije dano da gospodari Bogom i Božjim zakonima i da ih prekraja poput promjene spola, poput, ne znam, ove i one nauke. Ne, ne. Zna se što je to normalno, što je prirodno. I kad se popusti tu da se kaže da je obitelj, da je zajednica nekakva istospolni, ovi i onih, pa to je grijeh. To ne možemo to poniženje otrpjeti. Ne pricak, taj ne smije funkcionirati. Eto, tu pada čovjek. Ne možemo proglasiti grijeh da je krepostan, da čini dobro. Ne možemo abortus proglasiti proglasom slobode. Ja sam slobodan i zato te mogu ubiti. Ne, ne mogu te ubiti, već te mogu sačuvati, ljubiti, zaštititi. Naša zadaća je ona koju izreka onaj koji nas je stvorio. I mimo njegova ili protiv njegova zakona mi ne možemo ostvariti svoj mir i svoju slobodu. Počeli smo i ponovno se ta babilonska kula ruši na nas i mi smo tomu svjedoci. I zato je ponovno važna ta poruka. I moraju je iščitavati svi mi u crkvi, počevši od papa, i Bogu hvala da je papa dobio tu milost, da je izmoljena i darovana mu i da je pogledao na Međugorje i učinio je 15. dan mjeseca svibnja i kazao je svetište naše kraljice mira, neka moli krunicu i sav svijet nek se pridruži. Velika je to milost. Dakle, pozvani smo da prepoznajemo znakove. Evo, i to je jedan veliki znak. Fra Jozo, veliki znak kad govorite o tim znakovima, prepoznavati ih. Hodili ste puno po svijetu, vidjeli smo, dođemo u bilo koji grad, tu pronađemo ljude koji su u Međugorju susreli, kažu oni, gospodina, vratili se na izvore, vratili se u svoju crkvu, istoga su stasala i brojna duhovna zvanja i danas je gotovo nezamislivo govoriti o crkvi u mnogim krajevima bez povezanosti s Međugorjem. Međugorje je bilo rasadište Marijinih, Isusovih svećenika. Oni su danas, ja bih rekao, jedna nada da naš ovaj svijet može po svećeničkim služenjima, žrtvama, opet postojati onaj svijet koji će se svidjeti gospodinu, a neće biti svijet razvrata Sodome, Gomore, neće biti svijet samo tijela, nego duha. Evo, nešto ste i spominjali na početku emisije svećenike i te naše međugorske svjedoke širom svijeta. Oni su jednostavno nezaustavljivi. Što o njima reći? Vidite, kad ja gledam jednostavno, potpuno jednostavno, kad je Isus bio sa svojima i propovjedao narodu, onda je svatko hrlio i kaže, svi su visili o njegovoj riječi, dakle, ko luster, svi ono uprli pogled, srce, i ko je bi taj bio čovjek koga bi on pozvao i kazao, pođi za mnom, da kaže, ne mogu. Samo jedan je slučaj u evanđelju, onaj bogati mladić koji je rekao, ne mogu prodati i dati sirotinji, ja ne mogu poći za tobom. Odabrao je novac i blago svoje, ostavio Isusa. Kriva prosudba. Danas, kad dođe mladić, djevojka, čovjek u Međugorje i upozna živoga Isusa, da, susreće se s njim, druguje s njim, osjeća njegovu blizinu, moć i svemoć, njegovo božanstvo, ko to ima da ne bi pošao za njim? I kad osjeti u svom srcu, zove me, on ostavlja sve i polazi, taman ko Petar. Sjetite se kad Petar, Ivan i Jakov ostavljaju pune barke, pune lađe ribe. Nisu oni kazali, mogli bi prodati najprije, neka strpi se. Ostavljaju i brodove i ribu
i mreže i polaze za njim. Isus je u Međugorju sa svojom majkom živ i kad ga se upozna i dodirne njegove haljine, njegovu riječ, njegovu milost primi čovjek, on jedva čeka da bude pozvan ili izmoli: Bože, tu sam. Ja sam išao u Njemačku propovijedati jednom benediktincu. Neki dan me nazvao i pita kako sam. Pa sam razgovarao malo s njim i u njegovoj Opatiji vlada jedna posebna klima naspram Međugorja. To je mladić koji je došao s djevojkom prije nego će možda se zaručiti u Međugorje. Penjali su se na brdo i događa se čudo. Na brdu je on, šapće djevojci: osjećam, Bog me zove. Kako? Da budem svećenik. Ona kaže: pa ti si lud. Ne, stani malo. Završio taj dan, sutra on ponovno kaže: 100% sam siguran, mene Bog zove. Ja ću tebe ostaviti. Ona kaže: ne, ne smiješ. Ali on kaže: Bog me zove, ja to moram. I on ostavlja djevojku, postaje redovnik, postaje svećenik. Ja sam išao propovijedati. Propovijedati to na mladoj misi svećeniku. I kad je njegova mama, jer smo se obukli u njegovoj župnoj crkvi, pa ćemo na trgu imati misu, mama njegova kaže župniku: župniče, možete li iz tabernakula podignuti korporal? Mogu. On diže korporal i nalazi jednu cedulju. Naime, ona je uređivala taj tabernakul i ona je tkala, ona je vezla simbole i cvijeće donosila pred Gospu i pred Isusa. I napisala na cedulji: Isuse, molim te, nek moj jedan od sinova bude tvoj svećenik. Kad je to pročitao župnik, mi smo zanijemili, mi smo proplakali, ja sam promijenio sadržaj moje propovjedi, okrenio se prema mami i molitvi jedne majke koja je izmolila jedno zvanje i Bog odgovorio na tu molitvu. Što se događa u Međugorju? Zar Bogu treba jedna crkva u kojoj nema mise? Zar Bogu treba jedan grad koji nema dovoljno svojih svećenika, svojih svjedoka, svojih redovnika, oni koji poput stražara čuvaju stražu, oni koji su poput proroka čuvaju Božju riječ i griju je u svom srcu, da bi je mogli kao hranu predati, kao majka mlijeko svoje predati onima koji slušaju. Da, Bogu je stalo da ima, ali čovjek u slabosti svojoj ne čuje, pričuje, odvaga, ne mogu, evo ovo ću, ono ću probrati. I po starost dolaze ljudi i na ispovjedi kazati: osjećao sam poziv, a nisam na nju odgovorio. I nema utjehe. Ne znaš kako ga utješiti. Ostao je dužan. I u Međugorju, kad dođu mladi, kad dođu ljudi koji traže, oni ne ostaju bez odgovora. Bog se briga. I dakle, to nije Bog teorije. To nije Isus iz knjiga. To nije Gospa iz povijesti, već je to prisutna živa Gospa, prisutni Gospodin Isus koji mijenja ljudska srca i da se doživjeti, susresti, čuti, vidjeti, prepoznati, osjetiti njegovu ljubav, njegovu blizinu, njegov zagrljaj, njegovu toplinu, njegovo pulsiranje srca. Da. Zato je važno da ta zvanja koja su se odazvala, nisu to fanatici ljudi. Ne. Ono što je Šemor govorio: moje bi sjemenište bilo prazno. Ne samo njegovo, već sve evropsko. I možete naići na tolike ljude. Ja se sjećam moje jedne duhovne vježbe gdje je bilo 12 anglikanskih svećenika. Nekoliko njih već tada su dali izjavu:
predao sam papi ili ću predati kongregaciji da me prime da budem svećenik u katoličkoj crkvi, da postanem katolik, postaću, da mi se rukopoloži, dakle da postane posvećen za svećenika. I to su uspjeli. Čovjek koji je nosio jednu humanitarnu pomoć, anglikanski vojnik, postaje katolički redovnik i to Franjevac. I kad dođe u Međugorje ili ovamo tražit me, srce nam je puno. Zašto? Jer znam od kakvog jednog drskog engleskog vojnika postaje umiljati, lijepi, dragi redovnik Franjevac, jednog velikog srca i velikog duha. Da. Gospa čini čudesa, mijenja ljudska srca i iste vatre i žara ljubavi rađaju se zvanja. Ivan je trebao nasloniti glavu na Isusove grudi na posljednoj večeri, zato je ostao vjeran i pod križem i nije kao Petar digao glavu pa reći ženi, ne znam ga, ja ne znam ko ste vi, o kome vi govorite. Ostao je vjeran do kraja. Treba nam Isus koji nam dopušta taj mistično jedinstvo, blizinu i ljubav svoju, to je Međugorje. Da. Međugorje nije fanatizam, Međugorje nije nikakva nova nauka, već jednostavno povratak na izvore, povratak kući, povratak k ocu. A očev zagrlja je uvijek bio topal i obiteljski stol uvijek prostor za svoje sinove. Fra Jozo, vrijeme nam polako istječe za ovu emisiju. Vjerujem da će biti još prigoda razgovarati s vama. 40 godina je pred nama. U tijeku je devetnica. Ima li nešto što je na vašem srcu, a niste do sada možda uspjeli nigdje reći kad je riječ o Međugorju i Gospinu kazanju? Evo prigode, veliki auditoriji, tisuće i tisuće će ovo čuti i vidjeti. Onako vaša neka poruka, ima li nešto još što vam je na srcu i želite podijeliti s onima koji su žedni Boga i kojima je potrebna blizina majke, zaštita one koja nas ljubi i vodi Isusu? Ima puno. Ima puno tog, jer postoje iskustva ili poruke koje ne naiđu na otvoreno srce. Kiša i asfalt, kamen. Koliko god on bio u vodi, on ne primi vodu, vlagu. On se za trenutak osuši. Postoje ljudi koji prođu kroz Međugorje i ne donose plodove. Postoje ljudi koji su za sadili sve korijen svoj u Međugorju, hrane se, a žive negdje na ovoj zemaljskoj kugli tako daleko, a žive Međugorje u svojoj obitelji, u svojoj župi. Ja se sjećam u Kanadi svećenika koji me pozvao da imam trodnevnicu u njegovoj župi. I uz Kanadu i dijelove Amerike sam kombinirao. I taj čovjek koji živi blizu jednog našeg svećenika, Hrvata koji je imao svoju župu uz njegovu, se čudi i kaže, lako je njemu, on svako jutro ima punu crkvu. Onda ja kažem tomu svećeniku Hrvatu, znaš li zašto? Ne znam, znaš. Znaš li da je ima 10 godina on bio u Međugorju i da svake godine odlazi kao hodočasnik? Znaš li da je on na povratku kao župnik počeo živjeti Međugorje u svojoj župi? Ovaj semafor koji je na ulazu crkve, koji piše koja obitelj dežura i klanja se, on je počeo odmah i povjerovao svječnim klanjanjem, trajnim klanjanjem Isusu Euharistiji. On je počeo svako jutro moliti ružari, moliti ofici u svojoj crkvi.
I kad ti vidiš, mi smo, kad sam ja bio, brojili više od 800 ujutro ljudi na misi. On nije osjećao potrebu, sad ću ja pripovjedati, evo dođite vidjeti plodove. Nema smisla se svađati. Ja nekad ne mogu se svađati zbog Međugorja. Ja nikad ne želim u polemici pokazati na nešto. Već plodovi se vide. Trešnja kad sazri, ona promijeni boju, ona postaje crvena ili ono zlatna, lijepa, žuta. Plodovi se vide i ne daju se sakriti. I zato je važno da ljudi znaju plodove gledati i prepoznavati. I zato je tužno isto kad u našim krugovima svećeničkim, biskupskim prolaze ljudi i neće da vide plodove ili niječu plodove. To je taj grijeh meni protiv Duha Svetoga. Kad mi kao crkva ne želimo vidjeti, a pozvani smo, gledajte, kaže Isus, promotrite plodove, gledajte stabla. Ne može loše stablo dati dobre plodove. Ne možeš strnja ubrati smoku. Ne možeš obraćanje doživjeti da je to od đavla. Dakle, to je od Boga i ne možeš da je to od čovjeka, jer čovjek ne proizvodi obraćanje, ne proizvodi svoje zvanje. Ko bi mogao dan živjeti kao frata da mu Bog ne daje snagu? Ili obratiti se, oprostiti, izmiriti se u obitelji koja je bila potpuno pukla, koja je bio jaz između muža i žene i djece. Evo. Da, s njime smo u biti počeli ovaj razgovor gdje smo i rekli nakon 40 godina možemo samo razgovarati o plodovima, ima li ih ili ne, a sve drugo čini mi se, sva druga koplja i metre treba ostaviti po strani. Frajozo, ako smijem još jedno privatno pitanje prema vama. Na početku sam vas pitao za zdravlje. Vi se neizmjerno hrabro borite s jednom opakom bolešću. I danas ste bili na terapijama. Pitam vas to ne samo zbog vas, nego zbog mnogih koji možda imaju poteškoća, a klonili su i čini im se nema više nade. Kako vi uspijevate se nositi sa tom opakom bolešću već duže, više godina? Idete i na kemoterapije i na razne tretmane, ali ostajete i dalje u radu i postojani u radosti. Ja to nosim, počnem kao ne da toga nema, toga ima, jer ja pratim kad uzimam lijek, kad uzimam terapiju i tako, ali sam uvjeren da Bog sve i sa svim upravlja, sve vodi. I to se ne smije gledati tako da je sve izgubljeno, da je, šta ja znam, sve palo, jer ako smo doživjeli taj križ i tako. Ne, i kroz taj križ Bog baca svjetlo i teče jedna milost koja je potrebna meni i svima onima za koje ja molim i za koje trpim i tako. I ja ne vidim tu nikakvu posebnu kušnju, već jedan program. I naši bi stari rekli što je od Boga, slađe je od meda. Zaista je tako. Može li Frajozo za kraj kratki jedan blagoslov za sve one koji su s nama bili, za sve slušatelje, za ovaj svijet u kojem živimo? Usredno te molimo, zagrli večeras ovaj naš svijet i svi oni koji ovo budu slušali i gledali, neka Gospodine osjete tvoju pomoć, tvoju zaštitu, tvoju ljubav. Bože, oslobodi nas i blagoslovi, ispuni mirom i radošću u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, emisija Agape, YouTube kanala Agape RTV, hvala vam što ste i ovog puta bili uz nas. Rekoh na početku, ovo je sada posljednja emisija, dolazi ono ljeto, 7. i 8. mjesec, neće tada biti emisija Agape. Mi se u ovoj emisiji čujemo opet početkom mjeseca rujna, 9. mjeseca. A tijekom ljeta pohodite YouTube kanal Agape RTV i tu ćete nalaziti nove i stare sadržaje.
Hvala lijepa fra Franji Markiću za tehničku podršku, a vama svima mir i dobro. Kraljice mira, moli za nas. Urednik i voditelj emisije bio je fra Mario Knezović.